Kada razmišljaš o fakultetu, lako je zamisliti ga kao zgradu ili veliku učionicu, kao test, duge hodnike s policama prepunim knjiga, mjesto gdje ćeš oblikovati svoju budućnost. No kada stigneš na fakultet, shvatiš da je on mnogo više. Shvatiš da su fakultet ljudi koji uče jedni od drugih i zajedno rastu. Ljudi koji te osmijehom i pozdravom guraju dalje. Timski rad na izgradnji nečega većeg od nas samih. Tu su predavanja, no tu su i druženja. Stvaranje poznanstava, izgradnja prijateljstva. To je život. Život u gradu koji je po tvojoj mjeri. Koji kombinira prirodne ljepote i znamenitosti s mogućnostima za mlade. Tu je sport, timski duh, osjećaj zajedništva. Tu je prelijepo more i najzabavnija ljeta. Ljeta koja ostaju u sjećanju zauvijek. More na čijim valovima stvaramo najljepše uspomene. Ovdje, u ovoj oazi znanja, svijet postaje beskonačan, a prijateljstva vječna. Fakultet je ono što smo mi, dio svakoga od nas. Odaberi FET, doživi Pulu.